Dragi gledatelji, dobra vam večer. U večerašnjoj emisiji pogledajte kako je bilo na predstavljanju knjige Huzur, autorice Martine Mlinarević, o čemu se govorilo na konferenciji pod nazivom Prkosne i ponosne, te ćemo vam predstaviti ženski rukometni klub iz Biograda. Martina Mlinarević je hrabra, energična, duhovita, bez dlake na jeziku, novinarka, spisateljica i aktivistica. Uz njene se tekstove smije i plače. U Zadru je predstavila knjigu Huzur, u želju da svi koji je pročitaju pronađu svoj unutarnji mir. Martina, dobar dan, dobro nam došla u Zadar i na Adriatic televiziju. Dobar dan, lijep pozdrav vama i svim vašim gledateljima. U Zadru si, kako bi nam predstavila svoju knjigu Huzur, rekordan. Rekordna neka brojka prodanih knjiga. Kako se osjećaš zbog toga i zašto baš Huzur? Da. Pa evo, moram reći, zaista jako sam sretna i počašćena, najprije što sam u Zadru, a zatim evo i što sam sa svojom novom knjigom tu, kako si i sama rekla, evo, živi nekakav sjajan život knjiga. Zadnjih godinu dana, prije točno godinu dana je izišla iz tiska, već je objavljeno 5. izdanje, 3 prijevoda na strane jezike, radi se uskoro uprizorenje u Mostarskom pozorištu i stvarno sam evo presretna kako se sve stvari dešavaju. Knjiga se zove Huzur, po turskoj riječi koja, ajmo reći, nekako sublimira cijelu tu godinu proteklog mog života koja je za mene. Oni koji su me pobliže pratili znaju da sam nekako u tom godini dana proživala neke dosta turbulentne stvari što se tiče zdravstvene situacije. Prošla sam taj karcinom dojke i privatno, javno i svašta nešto se izdešavalo što sam zabilježila u toj knjizi nekako onako kronološki kako su sve stvari događale i smatram da je nekako polučila takav silan uspjeh baš iz razloga jer sam o onome što je u našem društvu još uvijek jako veliki tabu, a to je tema karcinoma i svega ostalog o čemu sam progovorila zapravo u knjizi, progovorila na jedan otvoren i ogoljen do kraja način jer nisam jednostavno znala drugačije, a htjela sam upravo na taj način da evo demistificiram tu bolest koja je još uvijek toliko u našim podnebljima pod tolikim predrasudama. Koliko si svjesna da si zapravo spašavala živote žena, još uvijek to radiš? Pa to mi je, moram priznati, najveća satisfakcija svega. Nedavno sam izjavila da ako mi šta treba staviti u biografiji, voljela bi da stoji to da su neke žene potaknute mojom pričom saznale za svoje karcinome i to je zaista ono nešto najveća moja satisfakcija iz ovog proteklog razdoblja i zaista jedini moj cilj i misija koju pronosim kroz promociju ove knjige jeste da nekako pričam i upozoravam na sve ono što se desilo meni, a ženama evo da postanu svjesne situacije i svoga zdravlja i sebe i svakog dana i da se pregledavaju što češće, makar jednogodišnje, evo to je ono što dugujemo prvenstveno sebi i svom tijelu. Mnogo mladih žena te prati na tvojoj Facebook stranici, možda neka poruka baš za njih prije nego počnu uopće otkrivati cijeli ovaj svijet, ako uopće postoji neka univerzalna poruka. Da. Pa evo i moram stvarno priznati da sam sretna što imam zaista tako nekako velik broj ljudi koji me prate i smatram da moja poruka pronalazi pravi put u nekim pravim trenucima, sve dok toga su i ovi brojni moji čitatelji sjajne reakcije koje primam kroz evo promociju knjige koja se održala u mnogim, mnogim gradovima evo, i Bosne i Hercegovine, Republike Hrvatske i Europe. Tako da ono što nemam neku specijalnu poruku, uvijek su neke moje poruke iste. Ono što nosi ova knjiga kao najveću poruku, ono što sam ja naučila jeste da moramo sebe konačno staviti na prvo mjesto i da to nije nimalo sebično, nego je jako neophodno, pogotovo u današnjem društvu kad sve drugo nam je važnije, sebe jako zanemarujemo i posebno evo da stavim fokus na to da se preko noći može promijeniti život kao što se to dogodilo meni. Ja sam imala 35 godina, savršeno zdrava osoba do tada bila i dobijete karcinom dojke gdje vam kompletno odstrane dojku koju nisu mogli čak ni rekonstruirati što se danas u modernom svijetu radi jer je toliko bila zeznuta zdravstvena situacija i vi u tom trenutku ostanete apsolutno bez dojke u svijetu kakav jeste danas gdje su apsolutno nametnuta sva ta mjerila nekog savršenstva i gdje živimo zapravo u tom nekom facebookskom, instagramskom svijetu i to je možda nekako moja poruka mladim curama da malo više ulažu u sebe i da malo više vole sebe onakve kako jesu iznutra jer ovo vani se može desiti da stvarno preko noći se nešto tako desi, ali ako ste jaki vi u sebi, ako imate tu snagu, sve ćete pregurati.
Una, vaša kćer, tvoja kćer ima stvarno dobar uzor u životu. Što je ono što je učiš, ona je još uvijek malena, ali je li ona svjesna svega toga što si prošla proteklu godinu? Pa da, jako je svjesna zato što stvarno otvoreno s njom razgovaram o svemu i nekako nisam od početka htjela drugačije to da radim, nego baš onako kako jest. Naravno, ne nešto detaljno opterećujuće za njenu dobu, ali ono koliko ona može razumjeti, ona potpuno sve zna. Mi smo se netom prije saznanja o karcinomu preselili nas dvije, ja sam izašla iz braka i razvela sam se i ja i ona smo prešli u drugi grad i tako, svašta smo nešto prošle u godinu dana, ali evo moram stvarno priznati da sve je to nekako fantastično, sve te moje 4 operacije i terapije podnijela odlično i nekako je bila moj stup koji me izvukao iz svega toga i kad imate dijete jednostavno ne možete ni da se osjetite ni jedne sekunde bolesnom i to je stvarno, evo zahvala sam što je to tako. Podrška naravno u takvom teškom razdoblju zasigurno je potrebna, nekako netko ko je vama bio stijena uz vašu obitelj, postoji li još osoba? Da, pa moj partner Goran, evo stvarno je podnio sve, ono, najveći teret nekako na svojim leđima, mada ni njemu nije bilo lako, u godinu dana smo prošli 4 moje, 2 njegove operacije, to je onako baš nas je zadeslo i potrefilo, ali shvatila sam zaista ono, vrijednost prave ljubavi u tim nekim najtežim trenucima, stvarno smo proživjeli ono što se kaže 9 krugova pakla u godinu dana, ali izvukli smo maksimalno najvrijednije što postoji, evo sretna sam da sam ga upoznala u takvoj nekoj situaciji koja je poprilično i loša i šokantna i gdje žene, evo mnogo surađujem sa oboljelim ženama u Bosni i Hercegovini i s udrugama liječenim i oboljelih žena od karcinoma dojke, žene često u tim situacijama ostanu bez partnera, ja sam evo sretna bila što sam ga baš pronašla u trenutku kad mi je možda bio najpotrebnije. Znači onda zapravo sljedeće pitanje koje sam htjela postaviti, zapravo sam i pola dobila odgovor, odakle crpiš snagu? Znači odakle cijela ta snaga da ozdraviš, da se boriš, odakle to? Pa ja sam nekako po prirodi takva uvijek, a i jako mi nekako odzvonjavaju u glavi riječi od doktora Eduarda Vrdoljaka, šefa splitske onkologije koji me cijelo vrijeme vodi, kako je rekao da je 20% izlječenja medicina, 80% izlječenja je stav u glavi i kako se ti postaviš prema bolesti, tako da mi to stvarno nekako otrijezlo onom potrebnom trenutku i zaista nekako ko Hercegovka onako kamena to guram najbolje što mogu i ne dam se nijednog trenutka zamisliti zapravo bolesnom. Život apsolutno funkcionira potpuno isto kao što jeste. Evo, kao što vidite, u tom nekom najgorem periodu sam izbacila knjigu Huzur, odradila do sad preko 30 promocija koje sam kombinirala sa bolnicama i terapijama i to me zaista stvarno izvuklo. Evo, ta pozitivna energija mojih čitatelja i putovanja i ljude koje srećete, to je stvarno predivno. Da se sad malo vratimo na ovu politiku nezaobilaznu, ne libiš se prokomentirati da, niti političku scenu u tvojoj domovini, pa eto možda par riječi o tome. U mojoj domovini, možda jedino mjesto gdje je gore nego kod vas, to je u mojoj domovini. Znate sve, ono, čitate, pratite, tako da to jednostavno, ja sam 15 godina već medijski eksponirana u tom kontekstu, radila sam kao politička analitičar za vodeće medije u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj, ono, nema gdje me nije bilo i nema kojih se tema nisam doticala, samim time i prijetnja koje sam primala, tako da sam prije par godina, nakon što sam izgubila svoju prvu bebu, odlučila sam se povući potpuno iz komentiranja društvenog, te političke zbilje i iz rada za medije, tako da sam jednostavno se izvukla iz toga, ali kad ste vi novinari, kad ste godinama, evo znate sami, u tome vi jednostavno od tog ne možete pobjeći, to vam čini stvarnost i kroji vam svaki dan, tako da jednostavno ne mogu da ne reagiram, posebno ono što me ljuti u zadnje vrijeme je to što sve što vidim kroz zdravstveni sustav koji je katastrofalan i sve ono što prolaze pacijenti, posebno pacijenti onkološki koji non stop fali lijekova, fali kemoterapija, moj užas, užasne stvari, tako da ono, kažem, jedino lošije mjesto da od vas smo mi, tako.
Pa ima li onda za neku svjetliju budućnost? Pa ja ne znam, ja sam po prirodi optimista, idealista i uvijek se nekako nadam, mada evo napadaju me što zadnje vrijeme stalno savjetujem mladima da idu odavde. Savjetujem to iz razloga zato što je ovo nekako drugačije vrijeme nego što je bilo prije. Danas ste vi za pola sata, sat vremena u Europi bilo gdje. Svijet je praktički postao globalno selo i zaista bih voljela da mladi ljudi nekako odu, probaju da sebe omjere u nekom svijetu drugačijem od ovog na što smo mi navikli. Nikad im nije kasno da se vrate ovdje, mi ih čekamo, sigurno nećemo zadugo smjesta još. Ti onda ne odlaziš sa svojom Unom i Goranom, ostaješ? Sad je trenutno aktualno u Bosni i Hercegovini pitanje to, jer sam dobila ponudu da budem ambasador Bosne i Hercegovine u Republici Češkoj, koje je trenutno na toj mojoj nekoj odluci i prihvatanju tog imenovanja od strane predsjedništva Bosne i Hercegovine. Još uvijek ne znam šta će se od toga desiti. Ako da, to će biti nekad u jesen, ali o tome će biti svi blagovremeno informirani. Jedno pitanje vezano s tvoje tekstove, knjige, možda postoji neki najdraži, neka najdraža? Ne, nema šanse. Svaka je u određeno vrijeme pisana života i svaka nekako nosi neke svoje priče i ono, ne bi mijenjala nijedno od njih sad i sve to što je bilo jednostavno je pripada tom nekom vremenu kad su nastajale. Evo pitanje, možda zadnje. Bojiš li se ičega? Aha. Ja se bojim zapravo svega, meni je najgore kad mi kažu kako si heroj, kako si hrabro, ja se bojim ono od zmije do komarca, do grmljavine, do svega živog, ali jednostavno kad vam se dogodila situacija kao i meni, isto kao i milion drugih ljudi, vi ne možete razmišljati ni o čemu, te stvari vam dolaze kao ono u trkama s preponom, vi jednostavno idete, ako mislite, to je praktički borba za goli život, ako mislite preživjeti, vi se borite nekom nadljudskom snagom, uopće vam nije jasno da to vi prolazite, ali prolazite, ne znate nikako, ali prolazite. Planiraš li budućnost dalje? Što dalje? Ne, apsolutno ne planiram ništa. To sam naučila kroz bolest. Ne planiram ni idućih pola sata. Evo, znamo da će biti promocija knjige dalje. Ništa ne znam i to je ono ljepota svega što sam stvarno spoznala. Baciti satove, kalendare, planere i živjeti stvarno za trenutak. Martina, hvala puno na razgovor. Hvala vama i još jednom pozdrav svim vašim gledateljima. Hvala. Konferencija za žene u poduzetništvu pod nazivom Prkosne i ponosne za cilj ima edukaciju, umrežavanje i pokretanje dijaloga s lokalnim vlastima o specifičnostima ženskog poduzetništva i mogućnostima potpore. Namijenjena je kako iskusnim poduzetnicama, tako i onima koje su na početku poslovanja ili tek razmišljaju o pokretanju vlastitog posla. Women in Adria brend je za ambiciozne žene, poduzetnice, korporativne žene, žene koje žele ostvariti uspješnu karijeru na bilo kojem polju. Već drugu godinu za redom u Zadru organizirale su konferenciju na kojoj su obrađene teme bliske ženama u poduzetništvu. Ovo je naša već tradicionalna konferencija za žene poduzetnice. Održavamo ih već zadnjih dvije godine. Ovogodišnji ciklus smo počeli u Bjelovaru, zatim u Varaždinu i evo nas u Zadru. I prošle godine smo također bili u Zadru i moram reći da nas stvarno vaše poduzetnice oduševljavaju, da ženski poduzetnički duh definitivno buja u Zadru. O specifičnim problemima s kojima se susreću žene poduzetnice u posljednje se vrijeme sve više govorim, no ipak po stanju stvari nameće se zaključak da je potrebno još vremena i truda uložiti u osvještavanje problematike. Žene imaju sve veći interes prema poduzetništvu i međutim ono što je specifično je to da tvrtke u ženskom vlasništvu puno sporije rastu zbog toga što žene idu u poduzetništvo kako bi balansirale privatni i poslovni život. I to je dobro za početak, da vi pokrenete biznis. Mi smo taj kućni ured, da kažem, brandirali kao inkubator ženskog poduzetništva, tako da žene često kreću u biznis uz dokuhaj ručak, uz djecu itd. Međutim, da bi vi postali ozbiljan biznis, da bi to stvarno, da bi ti prihodi rasli, vi morate stvarno isposložiti se interno i postati biznis, a to zahtjeva veliku potporu ili obitelji ili nekakvih struktura. Tako da je to ono što zapravo nastojimo ukazati i na državnom nivou i na lokalnom nivou, na te specifičnosti ženskog poduzetništva koje bi, da ukoliko se njima pomogne, mogli bi imati utjecaj na brži rast tih tvrtki. Konkretni koraci koji mogu olakšati poslovanje ženama poduzetnicama često su vezani
vezane uz djecu i obiteljski život, odnosno balans i organizaciju istog. Konkretno, ukoliko se to ženama bi se mogle dati poticaj za sufinanciranje troškova vrtića, jer žene poduzetnice recimo u većini slučajeva ne koriste uopće porodiljni dopust, dakle troškovi ili za vrtić ili za čuvanje djece, zato što te tvrtke čak i ako imaju više od 10 zaposlenih, ta žena koja ima dijete ne može otići na porodiljni dopust. Tako da takvi poticaji bi njima omogućili da one više rade i zapravo bi one dobile i bolju potporu od svojih supružnika. I ti biznisi bi puno bolje doprinosili gospodarstvu društva. Cilj ove konferencije je edukacija, umrežavanje i pokretanje dijaloga s lokalnim vlastima o specifičnostima ženskog poduzetništva i mogućnostima potpore. Novim se putem na neki način i educira same poduzetnice. Trend je da žene se više pokreću vlastiti biznis, međutim ono što je kod nas specifično, mi nismo općenito poduzetnička zemlja, pa nismo ni poduzetnička zemlja za žene poduzetnice. Tako da, evo konkretno, najveći problem trenutno je u sve one nekakve, sve ova davanja koja muče sve poduzetnike, znači birokracija, različiti nameti. Ono što je veliki udarac na tvrtke u ženskom vlasništvu je zakon o doprinosima koji je izglasan ove godine, koji zapravo zahtjeva od poduzetnika da su od prvog dana zaposleni na puno radno vrijeme u svojoj tvrtci, a ono što je specifično kod žena je da one nisu zaposlene na puno radno vrijeme zato što se dio vremena bave sa djecom, s kućom itd. i to se vidi na njihovim prihodima. Dakle, one su obvezne plaćati te doprinose za puno radno vrijeme, a ne zarađuju dovoljno. Koga sve uključiti i na koji način promjene ostvariti, vezano je kako na državnu razinu, tako i na lokalne vlasti. Ako nešto ne postoji, ne znači da lokalna vlast ne želi da to postoji, nego jednostavno ne zna šta je moguće. Tako da treba jako puno o tome pričati, poduzetnice trebaju o tome pričati i biti svjesne tih specifičnosti kojih muče, tih problema, pa će onda negdje to uroditi plodom i mislim da uvijek kad neko prvi krene, onda drugi ga slijede. Predavanje Sanje Varla i poduzetnice iz marketinškog svijeta vezano je uz marketinške strategije poduzetnica, no na nešto drugačiji način. Moje predavanje je danas na temu marketinga. Ja sam po struci marketingaš, poduzetnica, ali na malo drugačiji način, što znači da ne želim pričati teoriju ljudima koji imaju prilike pročitati puno knjiga od puno pametnijih ljudi koji su sve napisali što se o marketingu danas može znati. Ja želim reći svoje iskustvo poduzetničko i želim pričati o vrijednostima koje često su zanemarene u životu, a koje su nam polazišna osnova u stvari da bi kvalitetno napravili svoju marketinšku strategiju i pozicionirali se na tržištu. Ja smatram da od životnim vrijednostima, da su životne vrijednosti ono što mi jesmo. Često i kao žene nekad ih zanemarujemo, međutim ne možemo ih zatomiti totalno jer onda krene i nezadovoljstvo i nekakva briga nepotrebna o stvarima, ali ako ih živimo kao takve, onda one mogu postati naš životni moto i trebaju biti i to kao polazišna osnova za određivanje strategije marketinga. Svaka osoba, budući ili sadašnji poduzetnik, ako želi dugoročno uspješno poslovanje svojem projektu, nužno treba krenuti od pitanja obrađenih na ovom predavanju. Po čemu sam ja različita? Šta ja mogu kroz svoj proizvod koji nudim ili proizvodim ili uslugu koju pružam iskoristiti na tržištu marketinški da budem prepoznatljiva kao originalna, jedinstvena, autentična i da klijenti to prepoznaju, dakle to moje ciljano tržište. Evo to je ukratko u stvari šta vam mogu sad reći. Ono što jesmo potrebno je ugraditi u posao, kvalitetno to iskoristiti, te se po tome istaknuti i pokazati svoju različitost na tržištu. Svim ženama da stvarno krenu ako imaju dobru ideju i da, ja sam isto tako i majka, jel? I znam koliko je nekad teško i povezati i biti zadovoljan i u privatnom i u poslovnom dijelu, ali da se može, jel? Kada osvijestimo upravo to, te svoje vrijednosti što ja želim, iskomuniciramo to sa našom obitelji i ako se realiziramo i na tom dijelu poslovnom, onda možemo biti i puno bolji i na privatnom, jel? I evo, dala bi neki podstrek ženama da sami sebi ne stvaramo onaj takozvani stakleni krov, jel, neku granicu koja u stvari ne postoji
i htjela bi reći da bi žene se trebale nekako više podupirati i u poslu i u životu. To nekako muškarci možda više i prirodno rade i htjela bi na tome više raditi i pozivati sve mlade žene poduzetnici ili starije nas sa više iskustva da daju neko vrijeme i odvoje u stvari za svoje možda mlađe kolegice i ja sam tu i da pače ako će se neko javiti uvijek ću biti spremna podijeliti neki savjet ako bi mogao biti koristan. Na ovoj se konferenciji i ženama poduzetnicama kao i onima koje će to tek postati kroz predavanje obratila i Ana Marija Buzolić-Mrklić, odvjetnica s preko 15 godina iskustva. Njena je pak tema bila kako naplatiti potraživanja. Naplata potraživanja to je jedna od najzanimljivijih tema svakog poduzetnika. Naime, kruna svega je zapravo naplata potraživanja, nekakav novčani ekvivalent za onaj rad, trud, vrijeme koje ste potrošili. Sve je jednostavno ukoliko dođe do dragovoljnog ispunjenja bilo koje tražbine, postoji problem ukoliko osobe ne žele platiti za taj vaš proizvod, vašu uslugu i slično, i tu, nažalost, na scenu stupa ovrha, odnosno prisilna naplata potraživanja. Baš o njoj sam ja pričala. Znači, ovrh, bilo da se radi ovrsi temeljem vjerodostojnih isprava, ovrsi temeljem ovršnih isprava. Također sam objasnila malo i mjere osiguranja, jer nije samo ovrha kao cilj koji postoji. Postoje i nekakve mjere, privremene mjere, založno pravo i slično, koje mogu zaštititi samoga vjerovnika. Najadekvatniji način zaštite od nenaplaćenih računa za izvršene usluge, predradnje te konačno ovrha, neke su od važnih točaka s predavanja. Ovrha nije institut koji je poznat u modernim vremenima, da pače. Ovrha datira još iz rimskog doba, tako da je svi pravni sustavi poznaju. Naime, ona je kruna bilo koje naplate. Danas, naravno, radi gospodarske nepovoljne situacije u zemlji, puno trgovačkih društava ne svojom voljom ne mogu platiti odnosno tražbinu vjerovnika i tu mi nismo ni pri vrhu ni pri dnu nekakvih evropskih zemalja, da pače mi tu dobro kotiramo, u ostalim i pokušavamo prilagoditi naše zakone zakonima Evropske unije, znate da smo članica Evropske unije i oni su nama krovni zakoni i mi sve naše zakone prilagođavamo upravo zakonima Evropske unije, da pače sve ovršne isprave Evropske unije mi priznajemo u Republici Hrvatskoj i oni mogu podnijeti unutar Republike Hrvatske, kao što su i naše odluke priznate vani. No kako postupiti kada dođe do neplaćanja računa i koliko je to zapravo opasno za mikro i mala poduzeća? Dapače, ona ih čak može odvesti u stečaj, ne samo unazaditi, nego baš obrisati malo, odnosno mikro poduzeće, kakve su naše poduzetnice najčešće, i zbog toga baš se mora iskorištavati svi mogući mjere osiguranja. Ja uvijek kažem, nije, već kad dođe do naplate potraživanja je kasno. Treba sklopiti dobar ugovor. Prije nego samog stupanja nekakav odnos, treba dobro analizirati osobu s kojom stupate u poslovni odnos. Trebate pratiti njegov bonitet i trebate tražiti stručnu pomoć. Ova besplatna konferencija okupila je velik broj zadarskih poduzetnica. Zadovoljne su iz organizacije najavljujući još ovakvih događanja. Nakon što godinama nije bio aktivan, ženski rukometni klub iz Biograda niže uspjehe. Djevojke dokazuju da se uz upornost, ljubav prema sportu i predan rad može uspjeti u muškom sportu.
klub je nastao davne 1994. godine, kada se sastala skupina entuzijasta i osnovala ženski rukometni klub 1994. Djevojke su aktivno igrale treću ligu puno desetljeće, a potom se klub ugasio 2004. Je li lako trenirati žene te koliko je ženama teže u muškom sportu, iz muškog kuta otkrili su nam treneri. Mislim, oni koji ne znaju, teško je trenirati, biti trener ženskih, jer ženske su nešto specifično. Znači, ženske su takve, kod njih nikad ne znaš kad su raspoložene, kada se zaljube, kada se rastave, kada imaju problema, pa tako sve je to dobro dok guraju do srednje škole, međutim nakon srednje škole to se rasipa, neke idu na fakultet, neke se udaju, neke idu na posao i tako je vrlo teško zadržati tu inicijativu ženskog rukometa. Koliko je teže biti žena u muškom sportu? Dosta. Dosta, ima razno raznih problema. Muški to prevladava na jedan način, žene, ove cure, što ja pokušavam na neki način, to je jedan od ciljeva na prepreke da ne odustaju, nego da nađemo rješenje da tu prepreku prijeđemo. Kod muški to automatizmom ide. Kod žena treba malo ubjeđivanja jer one na prvu prepreku znaju i odustati. E, to je naša uloga onda, onda tu mi nastupamo. U organizaciji ženskog rukometnog kluba održan je i turnir na koji su goste stigli Knin, Šibenik, Cetina i Zadar. Tad smo isto osigurali medalje kao jedan poticaj, znači ne samo da bude prijateljska utakmica, već da to cure shvate, znači ako krene se na nekakva gostovanja ili pravi turniri, kakav je osjećaj igrati prijateljsku utakmicu i kakav je osjećaj igrati se za medalje. Sami znate da je to jedan veliki poticaj medalja, što moram priznati da curama je jako, jako veliki izazov. Kad kažemo medalje, onda se one malo ustraše, pa vide veće igračice, pa kako ćemo to, pa možemo to. I onda kad krene igra, zaista shvatite da je to stvarno njihova zasluga u svemu. Jedna drugu bodre, kad su padovi u pitanju, ajde nije ti ništa, digni se, možeš ti to. I zaista, evo, stvarno veliki, veliki jedan plus za cure. Djevojke su posebno ponosne na prijem kod predsjednice Republike Hrvatske, Kolinde Grabar-Kitarović. Da, evo, jako mi je to interesantno. To je bilo prije godinu dana. Predsjednica imala otvorene dane Zdrav život i mi smo se, poslali smo pismo predsjednici i onda smo dobili odgovor da bi nas željeli vidjeti kao klub. Na što smo mi bili jako ponosni, dočekani smo zaista u jednom prekrasnom okruženju. Djeca su sjedila za predsjedničkim stolom, slikala sve za trofeje koji su tamo bili i zaista jedan veliki, veliki sretan dan za njih koji će imati uspomenu. Evo, mnogi od nas, ja kažem, nikad nisu ni imali priliku doći u predsjednički ambijent i okruženje. Evo, djeca od 10 godina su imala tu čast. Ove djevojke, unatoč preprekama, igraju u svojoj ligi. Pokazuju da ljubav prema sportu, upornost i predan rad daju rezultate. Nedostaje im suparničkih ekipa. Ja sam s ovim curama od početka, znači od njihovih prvih kontakata sa rukometom loptom, što znači iz mini rukometa. I desilo se nešto u Biogradu što se nije desilo u ženskom sportu, a usudio bi se reći čak i nikada. Izuzetno talentirana generacija, ista generacija, znači 2006. da ih toliko puno ima u jednom klubu, to je jednostavno bilo, šteta je bilo propustiti. I onda smo malo planirali za budućnost i pitali smo cure da li žele se baviti rukometom i nakon mini rukometa, rekli su da da, i pala na pamet ideja da bi se mogli uključiti u ligu. Nazvali smo Hrvatski rukometni savez, liga postoji, pitali smo možemo li se uključiti, oni su rekli kako ne, može, dapače. I eto ga, to je bio prvi korak. Pa gledaju nas nekako čudno, jer, kažem, prvi smo klub u Biogradu ženski, koji se takmiči u ligi i možda su neka predrasude bile da neće to uspjeti, da neće ovo, da neće ona, a mi smo ostali tu jaki, čvrsti. Mogli smo mi da smo išli na tu prvu prepreku odustati, ali eto, nismo i hvala Bogu da nismo. Kada kažete da je problem da nemate s kim igrati, što to zapravo znači? Da, to nam je veliki zaista problem kad kažemo nemamo s kim igrati, a to se odnosi da jako malo klubova ima osnovani ženski rukometni klub. Evo konkretno jedan Zadar koji je stvarno veliki grad, ima ženski rukometni klub, ali je mali, u tim generacijama je jako mali broj igračica, onda ih jednostavno guraju različito godište u jednu skupinu i onda je teško, recimo cure ako idu u šesti razred, teško igrati s curama koji idu prvi, srednje ili osmi razred. Tako da je Zadar sad ovom prilikom
za jedan turnir koji je bio prije 10 dana. Isto dovezao cure koje su bile 2 godine starije, ali rado s njima sve odigramo utakmice prijateljske kad nas zovu ili mi s njim, ili kad mi njih zovemo. Da sport dobro utječe na razvoj pojedinca poznata je stvar. Kod djevojčica razvija samopouzdanje, međusobno uvažavanje i potporu, te ih uči ono možda najvažnije, da kad se padne treba ustati i krenuti dalje. Kad neko kaže rukomet djevojčice, joj, to je grubi sport, pa kako, možeš li neki drugi sport, pa ja da pače podržavam cure u jednom rukometu, zašto? Rukomet je ekipni sport, rukomet je sport u kojem, znači, ima normalni maguranja, ima padova, ali to je sport koji se igra glavom, znači razmišljanje, cure jedna drugu bodre. Jedna druga kaže, ajde, nemam veze ako si pogriješila, sutra ćemo, bit će bolje. Razmišljaju, međuljudski odnosi su jako među njima otvoreni, iskreni. Tako da mislim da je rukomet zaista jedna odskočna daska za curama što se tiče tog psihološkog razvoja. Mlade rukometašice iz Biograda otkrile su zašto vole rukomet, kakvi su im treninzi i što bi voljele poboljšati u svome klubu. Super, jesam sa ekipom i sa prijateljima iz razreda. Tako. Kakvi su te treneri? Jesu oštri, jesu blagi? Pa, kako kada. Jesu ti teški treninzi? Ne. Ali ti meni reci, zašto ti voliš rukomet? Zašto baš rukomet? Pa, rukomet zato što kad bi otišla u nogomet, evo mi bila smotana ko da ne kažem šta, a u rukometu je ono bolje. S kim najviše voliš igrati kad su utakmice? S ekipom u Radije. Što bi voljela ti donijeti klubu, a da znaš da će to ići na bolje? Pa u klubu bi najviše donijela da imamo više igrača, da nas ima više i da svaki ima svoju zamjenu na svojoj poziciji. Kako je tebi na rukomet? Lijepo, pogotovo to što igramo i družimo se, zabavljamo. Zašto? Kakvi su ti treneri? Jesu ti blagi, oštri? Ovisi kako, kada. Kad treba biti oštar, onda je oštar. Kad treba biti dobar, i to znam. Jesu ti teški treninzi? Ovisi kako koji, kondicionalni najteži. Reci ti meni zašto ti voliš rukomet? Pa na početku sam išla. Nisam ga uopće voljela, nisam ga ni pratila, ali shvatila sam da je to sport zadruge gdje treba sudjelovati svako i gdje nije stvar samo u jednom igraču, nego cijela ekipa treba sudjelovati. S kim najviše voliš igrati kad su utakmice? Pa sa svojom ekipom. Koji ti je najdraži? Koga priželjkuješ da dođe u dvoranu, protiv koga ti je baš onako gušće, to Zadar, Knin, ko je to? Pa Šibenik. Zašto? Ne znam, jednostavno. Evo, kao prvo pobjedimo ih uvijek, to je najbolje. Uglavnom najbolje ste. Da. A daj ti meni reci, Veronika je rekla svoje razmišljanje, a što bi ti voljela napraviti, a da znaš da će to ići na bolje za tvoj klub? Ja bi također povećala broj igračica, zato je ovo stvarno dobar sport i htjela bi da više putujemo. Ženskom rukometnom klubu želimo mnogo sportskih uspjeha, te da svojim načinom života budu uzor generacijama koje dolaze. Bilo je ovo sve u večerašnjoj emisiji. Gledajte nas i za 14 dana, kada vas očekuju nove priče. Ako želite sudjelovati u njihovom nastanku, javite nam se na mail ispisan na ekranu. Gledajte nas i za 14 dana.